glagoljaško pjevanje je bilo bez svega toga. Radi njega ili za njega nije stvoreno nikakvo notno pismo, neko novo, njegovo specifično. Što više, niti u postojeće notno pismo, u spomenute neume, bile one uglate ili rotonudne, okrugle, kao i u ovu suvremenu našu notaciju, kad se je ustalila i prevladala, nitko, nikada i nigdje, koliko je poznato, sve do konca prošlog stoljeća, ili točnije do početka ovog stoljeća, nije ih bar donekle zapisao, melodijski zabilježio. Naime, to naše glagoljaško pjevanje, napjeve. Nikada i nigdje nisu postojale neke škole ili nešto slično, a nisu postojali ni neki zborovi jasno definirani u kojima bi neki učitelj, neki maestro, pjevače ili vjernički puk poučavao ih to pjevanje sustavno i strpljivo. Sve je dakle uglavnom spontano nastajalo, mijenjalo se, obogaćivalo, osiromašivalo kao dio tradicije. S generacije na generaciju živjelo je, održavalo se i prenosilo usmenom predajom s uha na uho. Dijete i mladić čuo je to i slušao je to i tako je rastao i upijao. Slušao je svoga oca, djeda, strica, ulica, starijeg brata, susjeda, mještana, kako pjeva u crkvi. Svi su naime išli u crkvu. Išli su otkad se prohoda, dok su mogli hodati. Ti su se napjeve iz crkve prenosili i često pjevali kod kuće, u obitelji, iz ognjište. Nije bilo radio i televizije. Ti napjevi crkveni i liturgijski mogli su se čuti i po polju, pri radu, ili u pauzama, u odmorima od rada. Postali su dio života, postali su običaj, tradicija, postali su potreba. Iako se je ljubomorno pazilo bdjelo nad čistoćom, upravo na preciznošću napjeva, na detaljima, na pojedinim fioretima i slično, ipak su, ali vrlo polako, bile neminovne i promjene. Te bi promjene nastajale jer bi netko uspio nametnuti neki novi detalj. Naime, jer nije točno naučio, zapamtio već tradicionalni napjev, ili je neki samosvjesniji i bolji pjevač, kad ikad i nametljiviji, da bi se pokazao, dokazao, istakao, ubacivao bi u inače tradicionalni i poznati napjev neki svoj detalj, kao tipično njegov. Pa bi ga tko god počeo imitirati. I tako bi se taj detalj s vremenom usvojio. I sad bi on postao nova tradicija, do sljedeće slične takve promjene. Dakle, glagoljaško pjevanje, iako mu znamo onaj daleki izvor i početak, pravo je narodno pjevanje. Ono je folklor, glazbeni folklor i u užem i u širem značenju. Jer već davno, otrgnuvši se od gregorijanskog korala, na njega se je lijepilo, na glagoljaško pjevanje, njemu se približavalo i u njega ulazilo pod glazbenim vidom ono što je okruživalo neki prostor, sakralni prostor. Ulazile su sve druge specifičnosti odnekud donesene ili tu spontano nastale. Taj isti je bio mladić, čovjek i žena, ukoliko je se u svemu tome pridruživala, koji je pjevao mnogo, često, dugo i rado u crkvi, u svojoj crkvi, i koji je pjevao u drugim zgodama života, ali izvan crkve. Način pjevanja izvan crkve, nazovimo ga načinom profanog pjevanja, uglavnom nesvjesno utjecao je na ono tipično i strogo crkveno pjevanje. I opet, način pjevanja u crkvi, uglavnom nehotimično, ali ipak ustrajno, utjecao je na svekoliko pjevanje izvan crkve, na ono tipično svjetovno, profano pjevanje. I tako su se ta dva načina pjevanja polako približavala, pa su se s vremenom toliko približila da su se gotovo posve izjednačila. Dijelio ih je samo tekst. U crkvi je bio duhovni, sakralni, svetokristanski, liturgijski, a izvan crkve je bio profani, šaljivi, junački, epski, pripovjedački, ponajčešće ljubavni. Zato se u nekim sredinama, u našem užem primorju, evo kao što ovdje ja čujem, znam da ćemo čuti kasnije jedan primjer, i po otocima, gotovo ništa ne razlikuje stil i način pjevanja u njihovoj crkvi od njihovog nazovnog klapskog pjevanja ili nekog vanjskog, jer kažemo, razlikuje ih samo tekst. Da malo pojednostavim, u crkvi pjevaju Mariji, a izvan crkve Marice. Te isti su to ljudi, pjevači. Jednako se rasporede po glasovima u crkvi, na horu, ali i izvan crkve. U crkvi su bratini, pjevači, kantaduri, a vani su društvo, družina, klapa, slično. Još jedan detalj. U koralnom pjevanju uvijek je neki, često posebno
školovani predpjevač uzimao, davao intonaciju, često sa instrumentom ili dijapazonom na uho. Mijenjao je visinu već prema okolnostima, dok je kod glagoljaškog pjevanja često slučaj da se isti napjev uvijek i u svim prilikama, bez ikakvih intonacija ili uštimavanja, započima i pjeva uvijek u istoj visini, u istom tonalitetu, niti pola stupnja, pola tona više ili niže. Naime, svi taj napjev nose, moglo bi se reći, u genima. Kod koralnog pjevanja, kad se pjeva posve a kapela, pa i kad ga pjeva visoko profesionalni zbor ili skola, pogotovo ako je napjev duži, zbor zna često intonativno pasti, dok je to kod glagoljaškog pjevanja gotovo nepoznato. Od početka do kraja su u istoj intonaciji, u istom tonalitetu, onom, kako rekao smo, uvijek istom za taj napjev, i tako dalje, i tako dalje. Rezimirajmo na neki način sve naprijed rečeno i možda još toga nadopunimo. Glagoljaško pjevanje, to ime u povijesti glazbe, u etnomuzikologiji, u folkloristici, u liturgiji, liturgici, želi upozoriti na posebnu granu crkveno-slavenskog ili staroslavenskog ili starohrvatskog pjevanja u Hrvatskoj, za razliku od ruskog, bugarskog, makedonskog, srpskog pojanja u liturgiji istočnog obreda, pa i samog pjevanja na staroslavenskom jeziku naših u Hrvatskoj, grkokatolika. Dakle, za sva ta pjevanja, iako su na staroslavenskom, iako su a kapela, bez instrumentalne pratnje, iako su višeglasna, za njih se ipak ne kaže da su glagoljaško pjevanje. Zato je među ostalim posve neadekvatan naziv poznate Janečekove glagolske mise. Glagoljaško pjevanje živi, ili bolje živjelo je, na području gdje se bogoslužje obavljalo, a možda tu i tamo u kakvoj zgodi još obavlja, na staroslavenskom jeziku i rimskom obredu, to jest u Istri, Hrvatskom primorju, na Kvarnerskim otocima, u Lici i Dalmaciji. Reći će dr. Jerko Bezić da je glagoljaško pjevanje pravo pučko pjevanje. Naime, to je ono koje smo zatekli, koje danas imamo, koje u svojim počecima, eto kako sam ja tu u svemu tome govorio, proizišlo iz pjevanja na staroslavenskom jeziku, crkveno-slavenskom jeziku hrvatske redakcije. Postepeno se to pjevanje, dakle, u tijeku razvoja oblikovalo u specifično liturgijsko pjevanje zapadnog obreda i na živom hrvatskom jeziku u napjevima, kako kaže Bezić, pored elemenata gregorijanskog korala, ono je usvojilo i karakteristike svjetovnog, vokalnog, glazbenog folklora, onih geografskih područja na kojima se razvijalo. Iako sam ja ovdje spominjao neke oznake glagoljaškog pjevanja, pogotovo u usporedbi s gregorijanskim koralom, ipak ih je nemoguće potpuno navesti. Naime, koje i kakve su bile, recimo, prije 100 ili 200 godina te melodije, jel? Možemo to samo naslučivati, jer je tek, kako sam spomenuo, naknadno, u ovo naše vrijeme, ponešto zapisano u note, ponešto tiskano ili snimljeno na trake, ploče i kazete. Svakako, melodijske krivulje su bez većih skokova, tonski nizovi su prilično različiti. Što je napjev stariji, to su glazbeni oblici izgrađeni na tonskim nizovima manjeg opsega, malog ambitusa i labilnih su tonova. Ritamski pomak gotovo bi se rekao da ga i nema. Temelji se na slobodnoj deklamaciji uglavnom proznog liturgijskog teksta. Čvrstoću ritmičku strukturu imaju osmeračke pjesme, himni i druge paraliturgijske pjesme. Glagoljaško pjevanje je zaista vrlo rijetko jednoglasno. U Lici, na primjer, tu i tamo i drugo. Češće je dvoglasno, u Istri. Nešto češće je četveroglasno, a kako rekao, najčešće je troglasno. Otoci i posebno Splitska okolica. Treba spomenuti kao kuriozum da ima napjeva koji su po svim svojim karakteristikama glagoljaško pjevanje, ali su na latinskom jeziku. To su ponajčešće dijelovi mise ili iz sprovodnih obreda. Sličnih kuriozuma mogli bismo još nabrojiti, ali kako vidite, sve rečeno je kao uvod u glagoljaško pjevanje i posredno klapsko pjevanje. Hvala.